Dragi gledatelji Križevačke televizije, dobar vam dan. Evo nas u prvoj emisiji pod nazivom Objektivo, preko koje ćemo se truditi pokazati vam sva događanja i sve zanimljivosti iz Križevaca i šire okolice. Očekujemo vaše komentare i prijedloge za emisiju, koje ćemo rado uvažiti. Na početku prve emisije pogledajte prilog s križevačkog pročistača, koji su posjetili predstavnici Hrvatskih voda i Ministarstva zaštite okoliša i energetike. Predstavnici Hrvatskih voda i Ministarstva zaštite okoliša i energetike posjetili su grad Križevce radi informiranja o statusu i razini spremnosti projektne dokumentacije za projekt aglomeracija koji se priprema za sufinanciranje iz EU fondova. Predstavnicima je u sklopu terenskog obilaska prvo predstavljen projekt s osnovnim informacijama nakon čega su svi zajedno obišli pročistač otpadnih voda Križevci. Predstavnici Hrvatskih voda kao posredničkog tijela razine 2 i predstavnici Ministarstva zaštite okoliša i energetike kao posredničkog tijela razine 1 uvjerili su se u visoku fazu pripremljenosti projektne dokumentacije i pohvalili napore koji su se uložili u pripremu ovog projekta. Ono što sada slijedi je poziv Ministarstva za potpisivanje ugovora o dodjeli bespovratnih EU sredstava za financiranje projekta. Ukupna vrijednost ovog projekta je 257 milijuna kuna, a njime će se kroz izgradnju 53,3 km nove kanalizacije, rekonstrukciju 13 km postojeće kanalizacije, izgradnju 9,5 km vodovodne mreže te rekonstrukciju 19,5 km stare vodovodne mreže značajno poboljšati standard građana Križevaca. Sljedećeg tjedna u Gornjoj Rijeci održava se 17. manifestacija Sidonijin dan. Pogledajmo kratku najavu događanja. Udruga Potkalnički plemenitaši Gornja Rijeka i osnovna škola Sidonije Rubido Erdedi pozivaju vas na kulturnu 17. manifestaciju Sidonijin dan, koji će se održati u petak 15. veljače u 19. sati u sportskoj dvorani osnovne škole Sidonije Rubido Erdedi u Gornjoj Rijeci. Posjetitelji će moći uživati u nastupima sopranistice Natalije Kralj, Viteškog društva Svetog Križa, Tamburaškog orkestra Črni Tomaši iz Lobara, Klape Koprenica, Zbora učenika osnovne škole Sidonije Rubido Erdedi, a nastupiti će i polaznici igraonice općinske knjižnice Sidonije Rubido Erdedi, te udruga potkalničkih plemenitaša Plesna skupina Sidonija. Jedna od rubrika koja će biti emitirana u svakoj emisiji Objektivo biti će križevački sport. Za početak pogledamo kratak izvještaj od ovog vikenda. U križevačkoj sportskoj dvorani održalo se 10. jubilarno izdanje Međunarodnog veteranskog rukometnog turnira KTC Križevci 2019. Na ovogodišnjem turniru sudjelovalo je 13 muških i 7 ženskih ekipa, a turnir se odvio u dva dana, 8. i 9. veljače. Na međunarodni turnir pristigle su momčadi iz Hrvatske, Srbije, Slovenije te Bosne i Hercegovine. U ženskoj kategoriji najbolje su bile rukometačice Osijeka, druge su bile rukometačice Ivanić Petrinje, a treće rukometačice Splita. Najbolja muška ekipa bila je Borac iz Travnika, druga ekipa je Slovenska perspektiva, dok je treće mjesto pripalo rukometačima Bedekovčine. Danas, s početkom u 11 sati, u Križevačkoj sportskoj dvorani započeo je nogometni turnir Ciciban Radnik 2019. za djecu godišta 2012. i mlađe. Na turniru nastupaju klubovi Graničar Đurđevac, Podravina Ludbreg 1, Radnik Križevci 2, Virovitica 1 i Slaven Belupo 2 u skupini A i klubovi Virovitica 2, Slaven Belupo 1, Radnik Križevci 1, No Limit Virovitica i Podravina Ludbreg 2 u skupini B. Rezultati će biti poznati po završetku turnira, danas kasno popodne. Brojni građani uputili su kritike zbog rušenja stabala u Križevcima. Iz gradske uprave smiruju, za svako srušeno stablo biti će zasađena dva nova, a sadašnja su srušena zbog višestruke opasnosti za građane. U proteklom razdoblju porušeno je nekoliko stabala na širom području grada Križevaca. Stabla su porušena jer su ili bila bolesna, pa su automatski predstavljala veliku opasnost od urušavanja ili su radila štetu imovini građana ili pak uzrokovala probleme u vidu alergija. Nijedno stablo nije srušeno bez stručnog mišljenja Povjerenstva za zelenilo koje je sastavljeno od stručnjaka, šumara i agronoma, a koje je obišlo sva stabla na području grada i detektiralo ona za rušenje. U proteklom razdoblju zaista imamo određen broj
prigovora i kritika jednog dijela građana koji su nezadovoljni što se ruši drveće. Istovremeno imamo i značajan broj pohvala građana koji su direktno ugroženi. Naime, stručno povjerenstvo je utvrdilo da imamo određen broj stabala na području grada koje predstavljaju prvenstveno opasnost, javnu opasnost građanima, dakle od padanja grana. Ja kao čelni čovjek grada sam odgovoran za javnu sigurnost i naravno da taj aspekt mi je najbitniji. Istovremeno, značajan broj tih stabala je ugrožavalo i privatnu imovinu određenih sugrađana, budući da smo prilikom izgradnje pješko-biciklističkih staza, pogotovo u Gornjem gradu, na dijelu koji je bio isporan proteklih tjedana, uvidjeli kako je korijenje pojedinih drveća došlo praktički pod temelje kuća, a nekima čak ušlo i u podrume. Prema tome, s njihove strane je izrazita zahvalnost, dok dio građana koji samo promatra kako se ruši vidi u tome priliku za kritiku. Ono što želim naglasiti, što je bitno za naglasiti, tamo gdje rušimo, istovremeno sadimo i nova drveća. Imali smo i protekle godine jednu veliku akciju sadnje stabala. Tokom godina i tokom ove godine kontinuirano ćemo saditi pojedinačno stabla, ali opet će biti koordinirane akcije gdje ćemo obuhvatnije saditi. Zato što nam je sigurno cilj da za svako srušeno stablo na području grada niknu dva nova. Pratimo i naše urbanističke planove, tamo gdje su zelene zone predviđene, imamo namjere do kraja mandata zasaditi još i neke nove, pa nazvat ću to park zone, jer nam je jako bitno da grad bude zelen, da zaista bude drveća u gradu, a ona koja su dotrajala moramo prvenstveno zbog sigurnosti građana ukloniti. Sljedeći veliki zahvat rušenja stabala odvijat će se na području parka u prostoru bivše vojarne, jer je povjerenstvo ustanovilo kako je jedan dio stabala bolestan i kako postoji opasnost od padanja grana, što je posebno opasno jer tamo svakodnevno borave brojna djeca. Građani koji tamo dolaze toga su itekako svjesni i već neko vrijeme ukazuju na opasnost. Dakle, upravo evo ovaj park koji se nalazi iza nas je u ovom trenutku možda i najveća opasnost za građane i to za naše najmlađe, zato što zaista grane otpadaju i imali smo i prijave građana preko naše aplikacije Popravimo.hr, ali i sami smo itekako toga svjesni, tako da smo morali pristupiti propisnom označavanju da se jednostavno u sljedećem razdoblju, dok se to ne ukloni, naši sugrađani ne približavaju, jer predstavljaju direktnu opasnost po zdravlje. Ovo je park koji će se u 2019. godini urediti, ali sigurno ćemo prvo krenuti od s aspekta sigurnosti, dakle ono što je dotrajalo suho i što otpada, to ćemo propisno sanirati i onda dalje pratimo tokom, opet po gradu, što je povjerenstvo zaključilo da je trulo. Želimo vam predstaviti i križevačke poduzetnike. Svakoga tjedna predstaviti ćemo po jednu tvrtku ili obrt, kako bismo upoznali građane sa njihovim iskustvom i načinom rada. Frizerski salon Val ovoga je tjedna proslavio 15 godina rada. Pogledajmo. Svakoga tjedna u našem ćemo objektivu objaviti priču jednog križevačkog poduzetnika. Frizerski salon Val vlasnice Valentine Maksić jučer je proslavio 15. obljetnicu svoga djelovanja, pa je tim povodom u hotelu Kalnik održan prigodni damjenak i revija frizura. Vlasnica salona ujedno svoje klijente upoznaje sa novom adresom frizerskog salona, koji se od sada nalazi u Obrtničkoj ulici u Križevcima. Evo, upravo imamo domjenak u svrhu 15. godišnjice od rada frizerskog salona Val u Križevcima. Nakon 15 godina rada kupila sam vlastiti prostor gdje sam htjela poslati sve svoje prijatelje, rodbinu, korisnike usluga. Imat ćemo malu reviju frizura, imat ćemo narodne nošnje, kuda Prigorje iz Križevaca. Tako da se veselimo lijepom zabavnom programu. Ovako lijepu i visoku obljetnicu Valentina može zahvaliti stalnim klijentima frizerskog salona Val, koji se naravno uz kvalitetu rada uvijek vraćaju na sigurne i lijepe frizure svoje frizerki. Dakako, velika zahvala ide i članovima obitelji, bez čije bi podrške cijela priča bilo teško održiva. Ovim povodom se zahvaljujem svim svojim prijateljima, svim svojim korisnicima usluga, dobavljačima, edukatorima, mentorima. Posebno se zahvaljujem svojoj bivšoj šefici koja me je naučila upornosti, radu,
strpljenju. Posebno bi se zahvalila svome suprugu na velikom strpljenju i ljubavi koju mi pruža svih ovih 11 godina. Evo, ujedno nam je danas i godišnjica braka, 11. Tako da veliko mu velika hvala na svem strpljenju koje provodi s menom i na onih mojih 1 sat pa dođem za 3 sata, na njegovoj toleranciji, naravno moja djeca koji su mi vječita inspiracija. Valentini i frizerskom salonu Val želimo još puno uspješnih godina rada i mnoštvo zadovoljnih klijenata. Brojne su događanja i manifestacije u gradu za koje građani često nisu čuli. U objektivu ćete moći čuti sva događanja u narednom tjednu i tako ne propustiti niti jedno od njih. U sljedećem tjednu u Križevcima se zbivaju brojna događanja koja su nam pripremile udruge i ustanove s područja grada. U utorak 12. veljače u gradskoj knjižnici Franja Marković s početkom u 18 sati održava se promocija knjige Ptice Hrvatske i Europe. Knjigu će predstaviti Miloš Martinović. Istoga dana, s početkom u 19 sati, slavi se Valentinovo u Lipi. U domu Svetoga Marka Križevčanina održati će se Međunarodna večer ljubavne poezije, na kojem će sudjelovati križevački pjesnici. U srijedu, 3. veljače u 18 sati, u gradskoj knjižnici održati će se predavanje akademika Vladimira Bernanca o Čileu. Četvrtak, 14. veljače, rezerviran je za otvorenje izložbe Naše godišnjice, gradske knjižnice Franjo Marković, koja će započeti u 18 sati. Izložbom se obilježava 180 godina organiziranog čitanja, 40 godina dječje igraonice i 10 godina bibliobusne službe. U subotu, 16. veljače, s početkom u 10 sati, održava se manifestacija Otkrite križevačke tajne, Svjetski dan turističkih vodiča. Dođite u subotu u 10 sati ispred Turističko-informativnog centra u Križevcima, od kuda će vodiči kretati sa zanimljivim obilaskom grada. S Pjerom u priču, naziv je posljednjeg priloga koji će krasiti svaku emisiju Objektivo, a namijenjen je našim najmlađim sugrađanima, kako bi mogli uživati u priči za laku noć našeg poznatog križevačkog pjesnika Josipa Petrelića Pjera. Draga djeco, uživajte! Dobro večer, djeco! S Pjerom u priču. Grad srca mog. Ta luda ljubav. Skroz se raspameti kada kroz priču punu snova svoga grada ja se sjetim. I pričam da moj grad čine i sve gradske ptice, neke pospade bandere, šišmiši kao noćne sanjalice. I miševi, i mačke, i psi kućni, i one lutalice, čempre si zeleni rascvjetele na mačuhice. Nisam zaboravio ni mrave, jer i oni svoje puteve tu prave. Ni komarce, niti one bube male što parkom skladno gospodare. Frizura moga grada načinjena je od bezbroj kuća i zgrada. Važne su, jer nam služe da njima ljudi jedu, spavaju, žive i da se druže. A kako bi to bilo lice mojega grada, mojih Križevaca, da nam nema najvažnije sastavnice, da nam nema puno, puno zadovoljne dječice i onih koji su se tek rodili i onih koji su mama, tata tek progovorili i onih koje baka i deda u krilu čuvaju i onih o kojih se tete u vrtiću muvaju i onih koji u školu sami jure s učiteljima svakodnevno u odraslost znanja žure i onih velikih, velikih što kravate i šešire furaju ako najzaigranija djeca maštaju i sanjaju. Jesam li nam možda rekao, znači ću u gradu svoga djetinjstva da se divim, da ga nosim, a gdje god i s kim, da život živim. Zašto ovaj grad srca tako jako voli? Zašto ne mogu da mu odolim? Ako niste shvatili, čitajte pjesmu s početka, ja vas molim. Noć, noć, s vama muč. Dragi gledatelji Križevačke televizije, bilo je to sve za danas. Emisija Objektivo emitirati će se svake nedjelje u 18 sati. Vidimo se tada sa prilozima, zanimljivostima i najavama za križevačko područje. Lijepi pozdrav!